Uronjen u zelenilo arboretuma, odredište je romantičnih duša ljubitelja prirode. Dvorac Opeka desetljećima predstavlja opasnost, pa je ulazak u njegov prostor bio zabranjen. A njegova povijest počinje u 17. stoljeću, kad je bio u vlasništvu obitelji Keglević, zatim Drašković, pa ženitbom prelazi u ruke Bombela, kod nas u domaćenih Bombelesa. Dvorac je dakle bio prvotno građen kao barokni dvorac, imao je U oblik, a kasnije se sve od 1850. pa do 1910. kada je bio u vlasništvu obitelji Bombeles, pregrađuje i uređuje u stilu historicizma i dobiva zapravo oblik kakav je dočekao i drugu polovicu 20. stoljeća. Arboretum koji ga okružuje u 19. stoljeću počeo uređivati grof Marko Bombeles, donoseći sa svojih putovanja egzotično bilje. Održavanje vrijedne flore bilo je razlogom otvaranja tamošnje vrtlarske i poljoprivredne škole prije više od 6 desetljeća. Izgradnjom regionalnog centra kompetentnosti u poljoprivredi, škola će mu podariti novi sjaj. 2018. Varaždinska županija dobila je dva centra kompetentnosti. Vidjeli smo da poljoprivreda i medicina mogu dati najveću dodanu vrijednost, to sam rekao, i tu smo maksimizirali naš učinak. Za projekt županije i škole iz EU fondova je dobiveno bespovratnih 80 milijuna kuna, te su započeli pripremni radovi. Uklonjeno je raslinje, pa omogućen pristup dvorcu kako bi stručnjaci mogli detaljnije istražiti stanje i krenuti s rekonstrukcijom. Za 18 mjeseci u centar već stižu učenici. Smješteni kapacitet od prilike 50-ak kreveta koje bi bile u dvokrevetnim i trokrevetnim sobama. Tu bi bilo još i obilje, ja velim, različitih laboratorija, nekakvih tehnologija vrhunskih koje onda imaju za cilj top znanja iz tog područja. Od genetske baze sjemenja, laboratorija za analizu tla, vina, meda, centra za floristiku, praktikuma, bajkoviti će prostor regionalnog centra za kompetencije u poljoprivredi po uređenju privući mlade, stručnjake te željne cjeloživotnog učenja.